Yani eğitimden senin 2,5 hafta sürer. Pojašću nekog. Dobro jutro, ali baš dobro jutro. Danas je nedjelja. Danas je Burakovoj mami rođendan, inače moje svekrvi. Sveki slavi rođendanku. Mi smo jutros, sad je evo 10 sati. Mi smo u 15 do 9 krenuli iz kuće i znači prošli smo fenomenalno. Nigdje nas nije uhvatila gužva. Stigli smo. Evo nas još malo pred sitom, došli smo da uzmemo simit i neke sitnice još. To je Burak otišao da uzme. Danas slavimo rođendan i to je u suštini to. Oni nas čekaju kuće za doručkom. Ja sam sinoć ponovo na čarapu uvila kosu, ali ne valja na čarapu. I dalje ne mogu da nađem ono. Moram kupit sad u Bosni kad odem ponovo. Tintelinić je najbolji što se toga tiče. Ništa, idemo znači sad kod njih na doručak, pa ćemo malo sjest, progovorit. Nismo se vidjeli dugo, šalim se, nismo se vidjeli par dana, ali fure, oni su bili u Bodrumu cijeli septembar. I onda ja sam bila u Bodrumu bila u Bosni, pa prije toga sam ja bila sam u Bodrumu mjesec i pol. I nekako nismo se ovo ljeto vidjeli kako treba. I tako sve teme ostanu malo nedorečene. Uzeo nju, hajde kaže Miraj da izaberemo, a ovdje kao... Hej, duša moja. Znači Miraj je tako porasla, tako je djevojčica. Baš je sad djevojčica, više ni traga bebi. Onaj, baš mašla, ne urekla se. Razumno je dijete. Jeste ona malo zvrki, nestašna, ali meni to ne smeta, jer stvarno je razumna. I nekako kad joj se objasni nešto, totalno imam osjećaj kao da ispred mene stoji osoba koja je puno starija od nje. A ne dijete od 5 godina. I da, Miraj puni 5 godina za 2 mjeseca. Ja ne znam kad ovo vrijeme prođe. Kad, kako. Začas. Kao da se juče rodilo. I kao da sam juče mislila da nikad neće ona porasti, biti samostalna i slično. Ali tako brzo proleti vrijeme da... Ne mogu da vjerujem. Još realno u odnosu na mnoge roditelje ja imam taj luksus da provodim vrijeme s njom i da bude uz mene i da sam joj ono sve korake, sve faze odrastanja propratila, što nažalost mnogi roditelji ne mogu jer poslovi radi se, mislim. I opet mi je nekako sve prebrzo prošlo. Mogu tek misliti kako je majkama koje dijete moraju da sa godinu dana ostaje u vrtići, da nastavi raditi i slično. Baš mi je proletlo ovih 5 godina. Ovako. Posebno sad, evo, kako je starija, kako je zanimljivije nekako s njom provoditi vrijeme, kako se možemo lijepo zabavljati, kako i ona ima tu neku, eto recimo, posljednje 3 godine, kako i ona ima interakciju s nama, kako je stvarno zanimljivo s njom i otići negdje, i, jer ono, razumije, interaktivna je. Ove 3 godine su ovako proletile. Do druge
Pa hajde, prva nekako, prva godina najduže prođe, još je nas uhvatila i pandemija, pa je ekstra sporo prošlo. Mada kad razmislim i nije, ali jer je nam i pandemija nekako bila turbulentna. Šta si kupila? Pa otišli ste kupiti jedan simić, šta je ovo? Simić? Bir ara tanesi simit aldım, yedi kişiyiz zaten. Geldik diye biz geldik biraz diye o zaman açma aldım. Stigli smo narode, idemo jedem. Breakfast evet, Livorno. İde pomogu tvoj svekar. İdem pomoć moj svekar. Živa mi je zdrava bila. On se pokušava nas dvije da nas čačne. Godinama, ali mu ne uspijeva. Ali mu ne uspijeva, jer mu ne odgovara. Da. Dobro došli. Dobro došli. A British woman was talking about how candies imported from the United States. Hepimiz. Sen de Türkiye ehliyeti alsan ya. Almak istemiyorum. Ena almış. Ne olmuş? Bir sene boyunca bir şeyler tekrar sınava girmesi lazımdı. Bilmem. Hadi be. Senin ya, ehliyetini kullanabiliyorsun ama değil mi Türkiye'de? Niye alıyorsunuz? İşte gereksiz. Gidelim. Sadece şey değiştirmem lazım şimdi gidince ama gerçekten yapmak zorundayım. Hala soyadı Şemsoviç. Ay, eski ehliyetim mi? Hı. Onu hemen A doğru yani. Ya bu ne? Kırmızı böcekleri bakmak istiyorum. Tamam. Dur abi. Boğazımı bekliyorum. Çekeceğim. Bahçemizin mahsulleri. Bakar mısın? Çok tatlı ya. Yavuşunu kapatsana. Böyle ağzı açık durmasın. Tehlikeli. Başka bitki ne var? Ali ovo lišn, znači vidite koliko je malo drvo. Znate li koliko je dunje dalo? Ovo su japanske jabuke. Ovdje je nar. Vamo je jabuka. Regularna. Ili? Ne. I ovo je neko... A, i ovo je japanska jabuka. Predobro. Ali koližno drvo je dalo plodove. Bune? Malta eriği. Ha. Muşmula. Ayakkabısını giydi. Ya bekleyin. Bekliyoruz. Kalkma bu çocuk. Babamı da bekleyelim değil mi? Oğlum yatacak çakmak getirir misin? Getirdim. Duracak ben gibi değil. Gel buraya. Olsun. Hadi beraber. Şu tarafta. Videoya aldım. Dur. İçi zor zor akıyor. Nasıl yapıyor? Şundan yiyelim mi biraz? Krokanları mı yiyor? Bak. Ha bak. Tamam. Üzgünüm üzerine senin ki yok. Bu taraftan. Çatalım.
yani bir tadına bakmak istiyorum. Zeyna Hanım. Getirdim ben onu ama. Ben de Zeyna Hanım. Ljudi, mi smo trebali da idemo na večeru, međutim nikome se ne izlazi. A saobraćaj sat i po u jednom smjeru da negdje odemo pa da se vratimo i slično. Tako da smo htjeli da naručimo picu, to jest ekipa je htjela da naruči picu. Ja sam ih nagovorila da ipak to ne radimo, nego da ćemo, to jest da ću ja da napravim nudle. Tako da Burak hoćeš da kupi još nudli. Ja sam pripremila tikvicu, mrkvu i slično povrće. I sad ćemo da pravimo mali večericu kući, da jedemo kući. Nikome se nije kuhalo, pa sam ja skontala, hajmo ipak reko nešto na brzinu. Birazını yap, yani hepsini bir anda yapamayız çünkü parça parça yaparız. Yağını olmadan yapalım bir kısmını. Ben onu düşünüyorum. Ha, o zaman ne yaparız biliyor musun? Önce bir tencereyi küp küp doğrayıp atsın. Sonra süzgeç. Banko, tamam. Koyun mu var? Ljudi, nemam vlog današnji jer mi bukvalno nismo radili ništa, sam smo sjedili. Sjedili, pričali. Obzirom da Mira i ja nećemo biti tu dva mjeseca. Oni su se družili sa Mimi. Mimi nam je sada zaspala, sada je 9 sati. Idemo kući. Ja ću se najvjerovatnije, to jest trebam da spakujem Miraj. I najvjerovatnije ću to uraditi sada. Zato što sutra ujutru imamo neke planove i cijeli dan sutra imam planove, treba da se nađem sa nekim društvom. I desilo se ovo, znači neki dan sam vam pričala o ovom fenomenalnom tripodu. I ne mogu da ga zatvorim iz nekog razloga, tako da moram i ovo sutra odnijeti na mjesto gdje sam ga kupila, zato što je preskupa stvar, ne želim ja da silim i da ga slomim, bilo šta, nego neka ga oni zatvore. Ako mogu, ako ne mogu, imat ćemo problem. Burak, nemam video, tako da narednih jedno 20 minuta... Trebamo je puniti, jel da? Trebamo ispuniti kvotu za današnji vlog. Danas je bio rođendan tvoje mame, kako se osjeća? Kako je osjeća? Fino. Sretno bi bio. Zajedno. Jesmo dorčak, jesmo torta, večera. Znate šta se dešava u našoj porodici? Burak i njegov tata su alergični na saobraćaj. I znači, na primjer, nas dvije, Sveke i ja, napravimo plan, ići ćemo ovdje. Na primjer, za danas smo napravili plan da idemo na Levent, da idemo u korejski restoran, da jedemo domaće korejske nudle. Znači, meni taj restoran izlazi, iskače mi na Exploru, evo, ne znam koji put. Ja svaki put njoj to pošaljem, jer vidite, vidite ovo, vidite ovo. I mi se dogovorimo, idemo danas. Međutim, mi smo danas svi doručkovali i sjeli, pijemo kafu i njih dvojica, ma vidite, kaže, što nam je lijepo u kući. Družimo se, se to uživajte u ovom ambijentu. A nije se iskreno, ni nama nešto puno izlazilo.
Ali njih dvojica su bili inicijator zato što nikome se nije dalo da sat i po u jednom smjeru vozi ka tamo, pa onda sat i po vamo. Mi bismo opet svakako prešli na azijsku stranu, ali nama je to još neki sat vremena, njima sat i po, i onda smo odustali od trošenja 3 sata u saobraćaju i ta 3 sata smo preusmjerili na druženje u kući. I tako je prošao naš današnji dan. Ja sam pratila malo nešto što se dešava sa situacijom u Jablanici. Danas su izvukli dijete živo ispod 2 tone neke ploče. Još ne bljamo se. Ja ne čučuk čekta sa jašio. I je to šejna. Također, drago mi je vidjeti koliko se region digao da pomogne. Nije nebitno ko je koliko i šta, bitno je da smo tu jedni za druge. I Burak, šta ima? Evo na ništa. Kako si? Opet vozim. U Istanbul saobraćaj. Istanbul saobraćaj. No ja. Mi smo sad na glavni put. Tem, zove se. I uvijek isto dio ima gužva, ne znam kako. I onda na jednom ta gužva misteriozno nestane. Ma ja, i to je mystery of i to je enigma, gdje nestanu ljudi koji su pravili put. Ali dobro. Idemo. I uvijek na istom mjestu. Ma ja. Ista tačka. Mahmud Bey. Mahmud Bey nam je svima s ove strane bolna tačka. Hoćeš li nas poželjeti? Vala. Ja, sigurno. Rekao da, sam tebe, mjesec. Onaj 2-3 dan. Ja sam sretno, onaj, slobodno, sama, mogu ja jest šta hoću ja, kad hoću ja. Ali, hajde. Prvi dan, drugi dan, to onaj, uživaj, sjedi, ovo, ono. Onda ja osjetim puno, kako se kaže, usamljeno. Usamljeno u kući. Znači, to je, nije samo moje kući. Dakle. To je, nije moja kuća. Razumeš? Ima miraj stvari, soba i tvoje stvari. Kad vi nema, nije unutra, osjetim ko, ja ne osjetim fino, znaš, unutra, zašto ja bježim od kuća i idem kod moje rodine. Ideš kod mame i tate. Ma ja. Ja. Tako še, nema život unutra. Nema život. A ja... A si bogat. Nema žene, bogat. A duž. Dobro, 2-3 dan treba sve ljudi svoje vrijeme. Da sjedi onaj... Samo gleda plafon sam. Gledaj plafon sam. Ali dovoljno za 2-3 dan, onda... Onda čovjek traži drugači. Svoje... Svoje pleme. Maja. Prije nisam bio ovako, može i sama sjedu u kući. Prije mi je postala ovo. A dobro, kad bio ja, si mlad. Mlad i... Ali opet nije bio sam sam. Znaš, to ste prijatelji ovo, ali ide. Tvoj stan je bio svratište. Ne, malo. Prije nego što se upoznao. Malo, izvina na sve komšija koja zna mene. Koliko zvuk. Znači, pri tome, zgrada u kojoj Burak živio kad sam ja upoznala, je imala savršenu, ali pazite sad, savršenu zvučnu izolaciju. Ekstra. Ne. Ekstra. Ali znači, i zvuk se osjeti samo kad dođeš ispred njegovog stana. I to je to.
Znači, okolo niko nije nikad, stvarno se nije čulo okolo. I srećom, naspram njegovog stana se doselio još jedan njegov drug. To su bili parti 24/7. I što se uđe u, znači, taj ulaz u kojem su stanovi, na desn, znači, desna strana, čuje se bom, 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 bom. Konstantno, ujutru u 7, na večer u 10, isto. A sa lijeve strane se ne čuje ništa. Znači, tako je bilo poreda, ono, kao uđete u hodnik gdje su tako 4 stana, na ovom, s desne strane 2, sa lijeve strane 2. Gdje više gužva? Zašto je sad gužva, meni nije znači? Mislim, što je sve ljudi završio... Što je? Pana, večera, ili sjedio, priča, popio čaj. I sad izašli, ono. Sad... Ne, nek smo i mi sad izašli, to su... A ja... Ekstra. Ali ovo... Hoćemo li tunelom ili mostom? Most. Prvi most. Nije drugi prvi. Znači, 1000 puta najmanje smo prešli preko mosta. Živim tu, znači. 1500 puta sam prešla preko tog mosta. Jer često, realno, i prelazimo. Obično, zapravo mi stvarno u ovom gradu živimo na dvije strane. Jer uvijek, i kad smo se upoznali, recimo, tek mi smo živjeli na evropskoj strani. To jest kad sam ja tek počela dolaziti u Istanbul. Ali smo opet imali puno porodice i prijatelja koji su bili na azijskoj strani, pa smo i tada često prelazili na azijsku stranu. I sa koje god evropske strane da smo živjeli, uvijek smo prelazili na azijsku stranu. I sa azijske strane, sada kada živimo, jel, godinama već na azijskoj strani, pravo puno prelazimo na evropsku stranu, jer sada, ono, mislim, imamo prijatelje i porodicu s ove strane. I ovaj... A jako puno ljudi, tipa, dešava se, ne znam, živi na azijskoj strani, porodica isto živi na azijskoj strani, posao na azijskoj strani, pa ne pređu na evropsku mjesecima. Dok je kod nas u jednom mjesecu pređemo najmanje 10, 15, 20 puta. 10 puta najmanje. Ja. Najmanje. Ali svejedno, svaki put kad pređem most, meni nešto. Interesantno, jel? Nije da mi je interesantno, nego to je trenutak. Istanbul je lijepa kad u noći, to je plus. I preko plus... dana, nebitno, kad god pređem. I kad je ružno vrijeme, i kad kiša pada, u trenutku prelaska mosta, ja se osjetim sretno što živim u ovom gradu. Ja ne... Znaš šta ja mislim, baš onako, ja ne znam... Ono... Znaš šta je problem sa Istanbulom? Ti ne voli i ti voli, tako je, hate and love relationship ima. Da. I osjetiš, ne znam, ako hoće da živi na drugi grad, poželi se isto. Da. To je problem sa ovaj grad. Ima energiju koja te vuče. Ima energiju i ima veliki problema, znaš. Dolazi na nul ili na malo minus, znaš, na kraj. Ima puno minusa, puno ima minusa, ali kažem, eto, to je nekako, ne znam, osjetim se baš sretno. Kaže ti živi u Istanbulu, jel? Sam Istanbulac. Nije zbog toga, ja se sama sa sobom osjetim, eto, ne znam, taj prelazak, nešto, sjetim se da sam sretna što sam tu. Eto, može li tako? Može, e, pokaži ovaj, ajde, ukreni. Recimo, sad se ne osjetim sretno. Sad uopšte se ne osjetim sretno. Zumlja po redu, ali? Znači, apsolutno, ovo uopće nije sreća. Ne znam šta da vam kažem. Gledaj tamo, znači, gledajte dokle idu auta. Idu beskonačnost. I recimo, sad nismo sretni. Sad da sam u Sarajevu, ako, došla bi kuć za 5 minuta. Ako Istanbul ima 6 milijon ljudi... Savršen grad za život. On. Savršen.
A vidi Burak, kako je New York, kako Tokio, kako Tokio? Bolje. Pa, normalno da je bolje. Više ljudi. Nema je auto. Više ljudi. Nema je ovoliko auta. Ima auto, ima, ali nema ovoliko. Ali, znaš, oni public transport sistem i kako planira grad je bolje od mi. Nije ovako, oni ima problem i oni ima više ljudi sa suburbs, oko 27 milijuna ljudi živi da. Tamo. Pa Istanbul ima dobar saobraćaj, ako kad razmišljaš, ima super saobraćaj. Samo, ali? Na ovaj saobraćaj treba polo što mi ima, auto, znaš. Ali opet nemoguće, u bilo koje doba dana i public transport je krcat. Autobus, znaš minibus. Šta je problem? Od suburbs gdje ljudi živi, radi ljudi živi, nema puno, dosta kapacitet, konekcija nema. U Tokio on ima, na suburbs ima normal train koja dolazi na center, ima oni metro konekcija, bus, ovo ono, i oni dijeli, i oni ima problem kako gužva metro kad ona je rush hour, katastrofa, jedan put mi izašli sa moj brata rano da vidimo, u rush hour oko 8 nešto bilo, ko riba, znači, sve ljudi ovako stali. Ali opet, čovjek može dolazi, ovdje nema opcija, čovjek živi u Bačir. Ima sigurno i u Japanu čove... mjesta koji naselja. U Istanbulu je Gebze povezano sa Istanbulom. Gebze je... Gebze je drugi grad. Ali ima metro. Ja ne tamo. Dudulo povezano sa Bostanđem. Ali ovaj strane živi više ljudi, to da. Je problem. Beylik Dudu ima metrobus. Metrobus, to je jedan jeftina sistem. Brzo solution, ali nije dovoljno, razumiješ? Da, koliko ljudi ta, nije dovoljno. Ovoliko koliko ljudi živi tamo. I od onaj sistem nije dovoljno i ljudi onaj uzme auto da vozi dole na grad, onaj gdje radi ili ne znam kad ima biznis da završi. Ali evo recimo, Burak, na primjer, sada ima jako puno posla sa evropske strane i hvala Bogu pa ima roditelje koji su na ovoj strani pa može otići kod njih ili na par sati ili da prespava pa da sutra dan, ako na primjer ima dva dana posla na evropskoj strani ili tri dana uvezano, ostane ovdje pa na primjer mi ne i ostanemo same kući. Hvala Bogu pa opet ima i ta solucija. Šta bi? Moram da svaki dan moraš 5 sati. 5 sat moram vozi auto. Oh, ili moram čekat do 10, 11 negdje, ne znam, u shopping center ili ne znam. A i to je užasno, zato što moram... su to sati kada su i shopping centri krcati. Niti možete jest negdje kako treba, zato što je sve puno. Niti možete negdje sjest s mirom, zato što uvijek neko vrišti okolo. I to je problem. I to je ogroman problem. Ja ne znam dugo. I svake godine je sve gori i gori saobraćaj. Sve gori i gori. Sve više, to je sve veći i veći problem. Koja se tebi Azija, azijska zemlja najviše svidjela do sad koju si posjećio? U Azija? Koja je zemlja najviše svidjela? Da ti ono sve, 10 od 10, i hrana, i ljudi, i građevina, i svi, arhitektura. Japan. A što Japan? Oni ima bolje arhitektura i više čisti od korejskih ljudi. Pa nisi ti samo bio u Japanu i u Koreji, bili smo još u zemalja u Aziji. U Indoneziji, ovo ono, ne volim taj jug gdje je onaj malo toplo. Tajland. Japan. Ti osjeti ima civilization tamo. Tam on je malo, historija on je bio malo ludo i šta ćeš. Šta ćeš. Ali oni kako arhitektura, kako planira grad.
kako, ne znam, sve osjeti više planira i fino na mjesto, znaš, tako i kako on ima stari zgrada. Ali opet, ne znam, drugačije. Nisi bio u Koreji, u Busan. Znaš, Busan, onaj, u jug Koreja. Kako izgleda stari zgrada tamo, boga mi, koje senior ti izgleda. Allah mi mora vidjeti da razumiješ što ja pričam. Vidi Kina, oni veliki grad je super, odlično, ne znam, Šanghaj, Guangzhou, Beijing, to je fino, mora vidjeti drugi mali grad, da mogu ja kažem, ali i oni fino, ja ne, organize čisti, znaš, bolje od što ja mislim. Bolje od što ti mislim? No. Pa svi mi nekako imamo predrasude da su Kinezi neuredni. Vidi, kineski prije 20-25 godina nije isto kao sada, da. Znaš, oni brzo onaj... Industrija im je napredovala, ekonomija im je napredovala jako brzo, tako da su se vjerovatno... A zašto? Sad imam jedno intimno pitanje za tebe. Zašto mene ne vodiš u Kinu? Zašto ne vodim? Zašto ja ne idem s tobom u Kinu? Kao suvlasnik ove kompanije. Objasni. Ako Bog da, sljedeći put. Ako Bog da. Inšallah. Ako Bog da, inšallah. Kad ćemo ići zajedno u Kinu? Da ja idem u shopping, a ti idi radi. Aaaa, zašto ne idemo zajedno? U shopping? A? U shopping da idemo zajedno? Ne, zašto ne, mi ne ide Kina zajedno? A to je razlog na što ne pada. A dobro. Previše dobro me poznaš. You know me. Too well. Dobro, ljudi. Eto, ispričali smo se. Imamo vlog. Sad mi imamo vlog. Sad imamo vlog za današnji dan. Jel mogu mi punch out sada, znaš, na kartu? Hajde sad ovako. Kako Mira? Mira je ovako? I ovako. Radi to, Proktala je svoj. Eto ljudi, to je to za ovaj naš današnji no vlog. Vidimo se sutra, nadam se zanimljivijom pričom od današnje.